život koji Krist daje. Sad bi kao vjernici trebali imati Kristov život. Ne živim više ja, nego Krist živi u meni. Galačanima 2.20 jer 19. stih, raspet sam zajedno s Kristom. To bi trebalo biti svaki kršćanin. E sad, taj život, ako si uopće kršćanin, život koji Krist daje ili dodjeljuje, jest njegov vlastiti život. Znaš, ti kažeš Krist je u meni, onda ne živiš kao Krist. Tu nešto ne štima. Duh kojeg on izdiše, u smislu kao primite Duha Svetoga, njegov je vlastiti duh, duh Kristov. Tko nema duha Kristovog, nije Kristov. Rimljanim 8.9. Dobre, kako onda onaj koji ima duh Kristov živi? Pa ko Krist? Da li ne, možda tako savršeno? Da, razumijem. Ali se vidi kako živi. I onda se usavršava u tome. I taj duh u nama stvara jednu jedinu sklonost, kaže Andrija, ili raspoloženja. To je njegova, Kristova, samo požrtvovna ljubav, voljnost da se žrtvujemo za spasenje svijeta. To je on učinio. Norma, govorili smo o tome na seminaru u posljednjim vremenima i nisu ljubili svog života sve do smrti. Norma da se da život za Krista se izgubila, to nije kršćanstvo. Današnji nazovi kršćani su nevoljni išta žrtvovati za Krista. To nije kršćanstvo. Njima vlada netko drugi. Koji se prerušava u kršćanima. Znate da kaže u drugim Korinčanima 11.14, volimo te Isuse da si sam Satana prerušava anđela svijeta, a govori o lažnim slugama u crkvi. Znaš? Oni se prerušavaju anđela svjetla, što bi trebao biti kršćani. Ali nisu, jer nema Kristovog duha.